Veliki, veliki pozdrav, dragi moji ljudi. Evo jednog kratkog videa iz auta. Sad nešto čekam ovdje na parkiralištu i rekao zašto ne bi snimila kratki ovaj video. A k tome kratkog jer evo i baterija mi je ubrzo pri kraju. Poruka ovog videa jeste da želim, jednostavno to želim, to mi je namjera i radit ću na tome već puno na tome i radim, ali u budućnosti, odnosno u danima koji dolaze sve više, želim vidjeti sve više žena na rukovodećim pozicijama. Prvenstveno mislim na politiku, ali naravno i u drugim poljima, branšama, kako god ćemo to nazvati. Što to znači na rukovodećim pozicijama? To znači isključivo na mjestima gdje se donose odluke. Svi oni koji se budu meni sad javljali nakon ovog videa ili koji su već sa mnom imali nekakve takve rasprave, pa imamo žena, imamo pročelnica, imamo zamjenica, poštujem i to je okej. Ali to nije dovoljno. Vrijeme je da imamo gradonačelnice, da imamo županice, da imamo, ne znam, predsjednice vlade, da imamo predsjednice stranaka. Dakle, hoću i pozivam sve vas koji želite, bez obzira na stranačku opredijeljenost, da zajednički umreženo djelujemo, da jačamo liderske vještine, da jačate osobno samopouzdanje, osobni unutarnji stav. Jer znate, nisu muškarci odgovorni što je postotak žena, na primjer u politici, tako minijaturan na rukovodećim pozicijama. Na rukovodećim, ponavljam. Od 10 gradova Istra nema niti jednu gradonačelnicu. Od 31 općine ima samo dvije, iako divne, prekrasne načelnice, vrlo sposobne, vrlo snažne žene liderice, ali samo dvije. Od županije, županice nikada. Dakle, pozivam sve koji u narednim izborima budu radili bilo kakve liste, da jednostavno uzmu to u obzir, ali ne zbog broja, ne zbog kvota. Ne interesiraju me kvote, ni 40, ni 70, ni 10, ni kazne. To me uopće ne interesira. Hvala Bogu da i to postoji, jer inače ne bi ni toga bilo. Ali žene, usudite se, možete vi to, jer uz svu dobru volju da muškarci hoće da budu žene nositeljice lista, da budu žene na vrhu lista, naravno da je kvaliteta broj jedan, ali kad govorimo o odnosu između muškarca i žene, tko je taj ko ocjenjuje kvalitetu muškarca? Pa nitko. A ko ocjenjuje kvalitetu žena? Pa onda bi svi. Nedavno mi je jedna gospođa rekla, da li kvaliteta? Pa da, kvaliteta, ali pitate li se da li kvaliteta postoji kod muškaraca? Ne, to se podrazumijeva. Ma nije istina. Imamo jako puno kvalitetnih žena koje su negdje u pozadini, koje organiziraju puno stvari, koje pokreću mase, ali ih nema u procesu donašanja odluka. I to moramo promijeniti. Puno vas volim, grlim i vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!